Veselo, raspjevano, rasplesano i u čarima svjetla bilo je ovog vikenda u Lazaretima i to zahvaljujući plesnom studiju Lazareti i njihovim interaktivnim plesnim programom za Pleši s nama. Članice plesnog studija Lazareti spremno su dočekale i malo kišice koja ih nije omela u koreografiji. Super! A kiša nije omela, jel? Ne! Jesi plesali lijepo do kraja? Da! Uglavnom kako je padala kiša pa se nismo baš dobro snašli, pošto je pozornica bila oko skliska i onda smo neke stvari izmarkirali, ali dobro smo se snašli i sve je prošlo super. Jeste gledala rasvjetla od nas i da je lijepe? Jes, jako je lijepo i za baš ko pravi grafiti. U programu su uživala djeca, ali i gosti grada. Yes, I love it here. It's beautiful. Da, sviđa mi se, ovdje je jako lijepo. Stigli smo u Dubrovnik prije sat vremena i stvarno dočekalo nas je pravo iznenađenje. Pa evo, interesantno je, lijepo, osvjetljeno, zabava. Jesi doveo djecu? Jesam, starija je tamo, a mlađi sin je sa ženom negdje šetaju. A mislim sam da će biti dosadno, ali mi je zapravo jako zanimljivo. Bili smo dole u nekom ulazu, bilo nam jako zabavno, radili smo nekakve stvari. A ova rasvjetla je ti lijepo ovo? Jes, baš je lijepo. Evo, predavamo sopanik, pršut, pivu i to bi bilo to, i malo vina. A kako ide prodaja večeras? Pa evo, valjda bit će dobro. Pa lijepo, evo, malo smo zakasnili, nismo baš došli na vrijeme, tako, evo, čekamo žakam. Biće... A ova rasvjetla je li se sviđa? Odlično, fenomenalno. Mnogobrojni oduševljeni posjetitelji uživali su u svjetlosnim kreacijama kroz video projekcije cijelog prostora. Festival se zatvara večeras.